s obzirom da vam pojasnimo da je, odnosno građanima Republike Hrvatske, da je Zakon o referendumu u Republici Hrvatskoj izrazito striktan, jedan od najstrožih u cijelome svijetu, iz razloga što se prema tom zakonu iziskuje da se u vrlo kratkom vremenu prikupi jako puno potpisa. Konkretno taj zakon nalaže da se u 2 tjedna prikupi prema Ministarstvu uprave negdje oko 380 tisuća potpisa. Taj isti zakon nalaže da se isključivo potpisi prikupljaju na javnim mjestima. Problematika cijela i barijere koje se nama postavljaju jesu da se u velikoj većini gradova, pogotovo u gradu Zagrebu, od nas kao građanske inicijative očekuje da plaćamo pristojbe za javna mjesta za prikupljanje potpisa. Konkretno za grad Zagreb to znači da za 317 mjesta koje smo mi prikupili, koje smo prijavili, pardon, mi bismo morali platiti negdje oko 500 000 kuna izdatka za javna mjesta prikupljanja potpisa. Danas smo se posebno ovo ovdje okupili kako bi građani grada Zagreba znali da ih se na ovakav način direktno opstruira i ograničava njihovo pravo da se izjasne po pitanju referenduma, gdje se zapravo krši baš demokratičnost u smislu da je njihovo pravo opstruirano, da ne mogu se izjasniti po pitanju referenduma. I zadnje, jednostavno je neprihvatljivo da nas se na takav način izjednačava sa političkom strankom, iz razloga što bi građanska inicijativa Narod odlučuje, to nije po svome programu, niti radimo komercijalne aktivnosti, što su 2 preduvjeta pravilnika grada Zagreba za plaćanje javnih mjesta. Građanska inicijativa isključivo postoji kao građanska inicijativa da izađe van, da prikupi potpise i da se osigura građanima Republike Hrvatske referendum o pravednijem izbornom sustavu.